ovaj peti krug porezne reforme jedne jedinstvene i ja bih i ovaj puta promatrao u kontekstu cjelokupne slike, dakle koliko god smo sad propustili nove izmjene koje su predmet rasprave u Hrvatskom saboru, ne treba ih staviti van konteksta svega onoga što je do sada učinjeno, a to je da do sada preko 8 milijardi kuna je statičkim principom gledano rasterećeno hrvatskih građana i poreznih obveznika, makom u direktnim porezima, dakle porezu na dohodak i dobit, ali isto tako bilo je određenih korekcija u samom sustavu poreza na dodanu vrijednost u proteklim godinama. Naravno, svaka od ovih intervencija u porezne propise je na tragu onoga što smo originalno rekli, a to je da želimo imati jedan porezni sustav koji će biti atraktivniji i poreznim obveznicima za njihove aktivnosti, bilo da investiraju, da dižu plaće, da zapošljavaju, bilo da gospodarska aktivnost raste, ali isto tako i za poreznu administraciju, da može raditi svoj posao sukladno istim tim aktima, u skladu sa nekim osnovnim načelima i principima, a to je da štiti između ostaloga porezne obveznike koji uredno ispunjavaju sve svoje obveze. I na tom tragu treba između ostaloga gledati ovaj drugi sljedeći. I u prvom čitanju, a tako i sada, neki od zastupnika, ja bih rekao, razumljivo postavljaju pitanje da li smo trebali možda pričekati sa nekim od tih mjera, obzirom na sve okolnosti i izazove s kojima se proračun nalazi. Mi smo rekli kako je to bio dio izbornog programa, u isto vrijeme i programa same vlade i najavili smo da bi već išli u prvoj godini, da stojimo iza toga, jer upravo ovo rasterećenje izravnih poreza, konkretno u ovom slučaju govorimo o dohotku i dobiti, bi moglo u određenim okolnostima i trebalo, naravno sa samim oporavkom gospodarske aktivnosti, dodatno i stimulativno djelovati na zapošljavanje, na rast plaća i sve ono što između ostaloga očekujemo. Procjena ovoga petog paketa je gubitak poreznih prihoda, opet kažem statički promatrano, da se ništa drugo ne dogodi, negdje oko 2 milijarde kuna, međutim i kao što je bio slučaj i u prethodnim krugovima, iako su sada okolnosti značajno drugačije, očekujemo da taj gubitak da neće biti toliki, nego da će biti naravno i tih pozitivnih efekata. Sa ovim izmjenama ne možemo zahvatiti sve kao što smo uspjevali u proteklim izmjenama, u smislu onoga ko plaća porez, dakle ako mijenjate porezne stope, ako netko u tom trenutku ne plaća porez, dakle njemu se ta mjera sama po sebi ne može nikako ni aplicirati, ali znate i sami da paralelno sa ovim izmjenama svako malo mijenjamo i proširujemo obuhvat onih tzv. Neoporezivih primitaka, pa sam i danas izvijestio da smo i proširili, odnosno proširujemo i vezano za testiranje i vezano za samo cjepivo, kao što smo prijašnjih godina, to je ono što je najvažnije bilo zapravo za reći u sustavu poreza na dohodak naših sugrađana koji imaju manja ili niža primanja, proširili djelokrug neoporezivih primitaka za prehranu, za smještaj, za nagrade na poslu, za dopunsko zdravstveno osiguranje i dodatno za vrtiće i tako dalje, da ne nabrajam sada, u konačnici opet nešto što je stvoreno kao preduvjet njihovim poslodavcima da im isplate dodatke, povećanje plaća, kako god to nazivamo.